Poštovani gledatelji, srdačan vam pozdrav. Danas u emisiji Vidljivi tragovi naš je gost Isusovac patar Božidar Nač, koji je inače postulator ili voditelj kauze za proglašenje svetim Ivana Merca i blaženim Petra Barbarića. Dobro nam došli. Hvala lijepa. Evo, zašto baš vi? Vi inače predajete međureligijski dijalog na Fakultetu družbe Isusove u Zagrebu. A evo imate povjerena vam je uloga da vodite dakle kauze za proglašenje blaženim Petra Barbarića i svetim Ivanom Merca. Mislite zašto su mene baš odabrali? Da. Pa to je možda malo, neću reći duga povijest, ali ja na fakultetu predajem kasnije. Najprije sam bio imenovan od zagrebačkog nadbiskupa Franje Kuharića postulatorom blaženog, to jest Ivana Merca, jer ono još nije bio blaženim, a to je bilo prije 40, evo sad će biti 3 godine, 1972. u jesen sam dobio to imenovanje i evo od tada do danas vodim kauzu Ivana Merca. Zašto su baš mene imenovali? Jer sam se ja već prije zanimao za našega blaženika, budućega tada. Napisao sam jednu biografiju o njemu i evo, zanimao me je. Ivan Merc rođen je na kraju 19. stoljeća u Banja Luci. Premda katolici, njegovi roditelji nisu bili praktični vjernici. Njihov sin otkrivao je Boga kroz književnost i umjetnost, ali i pod duhovnim vodstvom svog srednjoškolskog profesora Ljubomira Marakovića. To je razdoblje svog života Merc nazivao estetskim katolicizmom. A onda je uslijedilo duboko obraćanje koje je doživio sudjelujući u Prvom svjetskom ratu. Više nije bilo dovoljno smatrati nešto lijepim, nego početi dosljedno živjeti vjeru. Ljudska duša je po svojoj naravi kršćanska, u katoličkoj crkvi punina istine, temelj života osobni je preporod u Kristu, sve ostalo se na to niže, kazivao je Merc. U Beču je započeo, a u Parizu završio studij književnosti gdje je i doktorirao iz područja germanistike i romanistike. Mercovi su roditelji negodovali zbog životnog stila svog sina. On se već s 19 godina na blagdan bezgrešnog začeća blažene djevice Marije zavjetovao na čistoću do ženidbe. Ali nakon što je završio doktorat i nakon duhovnih vježbi u Bazilici srca Isusova u Zagrebu, odlučio se na isti blagdan za doživotnu čistoću i poziv posvećenog laika. Bio je na čelu Hrvatskog orlovskog saveza organizacije posvećene odgoju mladeži u vjerskom, intelektualnom, moralnom i tjelesnom pogledu. Umro je mlad u Zagrebu s 32 godine, 10. svibnja. U njegovoj je oporuci između ostalog pisalo: "Život mi je bio Krist, a smrt dobitak. Duša će moja postići cilj za koji je stvorena, u Gospodinu Bogu." Tijelo blaženog Ivana Merca 77. preneseno je u Baziliku srca Isusova, a blaženim ga je proglasio sveti Ivan Pavao II. 2003. godine. Ko su zapravo laici? Ovako izraz je laik, svjetovnjak. Izvorno malo, laik znači kao onaj koji manje zna. Laik, da, ili recimo možda pogrešan dolazi term od grčke riječi laos, što znači narod. Međutim, danas se nastoji ta riječ laik nadopuniti još sa nekim drugim ovako izričajima, tako da imamo vjernici laici ili imate onaj dokument poznati od blaženoga, odnosno sada svetog Ivana Pavla II. Christi Fideles Laici, dakle, Kristovi vjernici laici, to jest oni koji nisu zaređeni i koji nisu direktno uključeni u crkvene strukture. Ali, pazite, mi smo svi jedno tijelo Kristovo. Svi činimo crkvu, a u toj crkvi su, u tom mističnom tijelu Kristovu, različite su službe. Zgodno je rekao ono svojedobno sveti Augustin: "S vama sam kršćanin, a za vas sam biskup." U smislu, imamo svi ono temeljno naše posvećenje u krštenju, a onda, kako Kristovo mistično tijelo treba rasti, razvijati se, onda su tu potrebne različite službe. A svi težimo, idemo prema istom cilju. Što to mogu laici, a evo možda ne mogu u tolikoj mjeri svećenici, oni koji su zaređeni? Laici mogu puno, znate, jer vjernicima, laicima,
koji dolaze u kontakt sa mnogim ljudima i mogu doći u mnoge strukture gdje svećenik ne može doći. I zato je itekako potrebno, evo tu je naš blaženi Merci, jedan divan uzor, koji je sam, ne samo da je on bio profesor, to mu je bila ono profesija, zanimanje, čime se uzdržavao, ali on je bio apostol, svjedok Kristov, on je svojim govorima, nastupima, pisanom riječju, evo, to ćemo malo kasnije, evo, upozorit ćemo naše gledatelje na njegova sabrana djela, jako puno pridonio da se kršćanska vjera u ono vrijeme kada je on živio postala živa, odnosno uprisutnila, posebno njegova ljubav prema crkvi, prema papi. On je bio prvi koji je razbudio u svome vremenu kada je živio taj interes za proučavanje papinskih dokumenata, crkvenih dokumenata općenito, često ih citirao i to imamo zapisano u njegovim biografijama upravo i pod tim vidom koliko je približio katoličku crkvu na čelu sa Petrovim nasljednikom, ali običnom čovjeku, običnom puku. Rekli ste da laici mogu doći do struktura do kojih inače ne mogu doći svećenici, do kojih je sve to struktura dolazio blaženi Ivan Merz. Je li on možda politički djelovao? Ili je bio... Ovako, on je bio, imamo dokumente recimo u njegovom arhivu, bio je upisan u tadašnju Hrvatsku pučku stranku, ali politički se on nije nikada angažirao u smislu stranačke politike. Međutim, on je itekako osjećao potrebu da se na tom području katolici imaju jasne pojmove. I evo, upravo ovdje sada moram spomenuti, kad ste baš spomenuli njegovo zanimanje za politiku, u njegovom arhivu je ostalo jedno djelo neobjavljeno, ali gotovo spremno za tisak, da pa će već je bilo u tiskari u zadnje vrijeme njegovog života i onda zbog tehničkih razloga nije bilo za vrijeme života tiskano. To je ovo, načela političkog djelovanja katolika. Gdje je on napravio To je s početka 20. stoljeća. Dakle, to je tamo 1900... Je li aktualno i danas? Itekako, 1920. recimo. To je jedna zbirka dokumenata, odnosno citata iz raznih crkvenih dokumenata, dokumenata papinskih, dokumenata teologa i onda iz raznih katoličkih ovako važnih znanstvenih dijela i ličnosti, o tome na koji način se može i treba katolik angažirati u politici. Do kojih granica može ići? Postoje granice? Naravno. Ali zanimljivo je i ovo. Dakle, on ne samo katolik laik, koliko se može i treba angažirati u politici, nego i crkva, svećenstvo, biskupi. Dokle smiju ići, a dokle ne smiju preći granice? Možemo li saznat dokle smiju ići, koje su to granice za svjetovnjake, laike, a koje za svećenik ili kler? U prvom redu, recimo, crkva kao institucija, što proizlazi iz tih brojnih dokumenata, jasno uči i poučava. Laici trebaju ulaziti u politiku, vjernici laici. I trebaju se baviti političkim životom. To nije nečasno zanimanje, premda, nažalost, bude u politici svega. Percepcija je drugačija, nažalost, kod mnogih. Ali vjernici, laici trebaju ulaziti u politički život. Dakle, to je jedno zanimanje, zvanje. I to je stav katoličke crkve. Stav katoličke crkve. E sad, katolička crkva, kao što smo na koncu vidjeli iz naših dana, isto jasno, ona se ne opredjeljuje ni za jednu stranku. Konkretno. Konkretno. Nema imenovanja. Nema imenovanja, ali svaki vjernik laik prema svojoj savjesti i prema uputama crkve, recimo konkretno kada su u pitanju izbori, jasno znade kakav profil budućega zastupnika ili budućeg predsjednika trebamo imati i za koga onda katolik se treba odlučiti da dade svoj glas. Imali smo sad ovo lijepo pismo kardinala Bozanića pred ove izbore, gdje je jasno ocrtao profil
budućega predsjednika. Je li to ocrtavanje možda preopćenito, jer smo isto tako vidjeli da su se svi kandidati, baš to tako kazali, našli u tom opisu? Pa to oni kažu, ali kogo čita kardinalovu taj dopis, odnosno pismo, i ko pozna kandidata, onda zna dobro koji kandidat ima najviše tih kvaliteta koje bi trebao, za koga bi se trebalo dati svoj glas. Dakle, osim tog načela da katolici trebaju sudjelovati u političkom životu, jer se politika bavi ljudima i dobrom čovjeka, što još možemo istaknuti iz njegovih misli, stavova koje on nalaže ili daje savjete svim katolicima? Što bi bilo važno? Možda dakle, i ono biranje manjeg zla, i to je dosta bilo aktualno i uvijek je aktualno. Ili većeg dobra, to dođe nekako. Dakle, ovo je, pazite, općenito načelo da katolik treba se baviti politikom. Ali kakvom politikom? Da se u javni život unose kršćanska načela i da se po kršćanskim načelima pravednosti uređuje društveni život. Dakle, katolički socijalni nauk, odnosno socijalno učenje katoličke crkve, koje je sada savršeno razrađeno, vjerojatno znate za onu knjigu, onaj kompendij učenja, socijalnog učenja katoličke crkve, tamo je to jasno naznačeno kakav tip politike treba katolik promicati i zalagati se i za kakva načela u svome političkom angažmanu. Dakle, postoji knjiga, ljudi se mogu informirati, međutim, evo, koliko smo svi mi odgovorni da te informacije zaista dođu do velikog broja ljudi. Meni se čini da dosta ljudi o tome malo ili gotovo ništa ne zna. Što možemo tu učiniti? Evo, i sad smo imali iskustvo predsjedničkih izbora, mnogi katolici su se čudno izjašnjavali, vidjelo se da zapravo ne razumiju koja je njihova odgovornost. Što se tu može učiniti? Pa, ako počne crkva više govori, svećenici reče miješaju se u politiku. Pa nije, nego trebamo poticati vjernike da proučavaju crkvene dokumente upravo o socijalnom učenju crkve. Jer to je temelj, baza gdje vjerni katolik koji se bavi politikom odakle polazi. Jer to ima konkretno ta knjiga, to bi možda bilo dobro jednu emisiju da tome posvetite, znate, baš to socijalno učenje katoličke crkve. I to je nedavno izašlo, tek prije par godina. Recimo, koliko važnost, dakle, središnje vodstvo katoličke crkve iz Rima polaže tome je činjenica da kada je knjiga bila objavljena, onda je jedan kardinal koji je iz toga resora o socijalnom učenju bio zadužen od pape, išao je od zemlje do zemlje i predstavljao tu knjigu. I to je imalo velikog odjeka kad jedan kardinal iz Rima dolazi zbog jedne knjige, ali ne bilo kakve, nego to je stav katoličke crkve o socijalnom pitanju i koja su načela koja bi trebale sve države primjenjivati. Jer tu se sad ne radi toliko o vjerskim momentima, koliko o momentima pravednosti i pravde da se uredi ljudsko društvo, najprije da se poštuje dostojanstvo ljudske osobe, njezina prava i ostalo, pa onda dalje što se gradi i sve na tome, jeli? I posvješćuje se ljudima i svima onima, jeli, kojima je knjiga namijenjena svima, jeli, da to postoji, da taj dokument treba čitati, proučavati i prema tome pokušati se ravnati i provoditi u javni život. Može li se reći uopće da smo katolici, a zapravo ignorirati taj nauk ili djelovati protivno tom nauku? Pa ima, nažalost, katolika koji djeluju. Protivno nauku, imali smo iskustvo, evo, nedavno, zaista neki koji su govorili da su katolici zapravo ustali protiv socijalnog nauka crkve. Nažalost. Nisu dosljedni, ali tako da. Nisu dosljedni. Kazali ste, dakle, evo, na neki način je doticao i te političke sfere svoga vremena. Vidite kako, gledajte, ovo je vrlo zanimljivo. Gdje se može nabaviti ova knjiga? Knjiga se u Glasu Koncila, jer je i Glas Koncila su izdavač, a imate i u postulaturi Blaženoga Merca tu isto. Nego, htio bih vam citirati samo kako je Blaženi Merc sastavio promidžbeni letak za tu knjigu, jer je knjiga trebala za vrijeme njegovog života već biti objavljena. I onda veli ovako: vrlo suvremena knjiga, koristan priručnik za svakog svećenika i katoličkog javnog radnika.
načela političkog djelovanja katolika, spisi Svete Stolice, biskupa, crkvenih dostojanstvenika, glasovitih katoličkih političara, načelni članci teologa itd. Sakupio dr. Ivan Merz. Dakle, on je, to ima samo, original je njegov predgovor, a sve drugo su citati. Ali, Mislite li da bi baš njegov lik i djelo, ako možemo tako kazati, mogli biti poticaj za neke nove političare u Hrvatskoj? Možemo kazati da svjedočimo buđenju demokršćanske Hrvatske ili osnaživanju te demokršćanske Hrvatske sada u nas. Pa, da nam treba upravo poticaj Ivana Merza za one koji su stvarno katolici, ne samo deklarativno. Pa, mogu reći, on može jako puno pomoći, jel'i? Bez daljnjega jedan poticaj. Se vidi da je to čovjek bio širokih horizonata i gdje i politiku je također stavio u, kao objekt svoga proučavanja i zalaganja. Samo joj se treba potruditi pa to pročitati, ali... Evo, hoćemo, potrudit ćemo se. Dakle, na političkom polju je djelovao. Što je on učinio za hrvatski narod? On je bio domoljub, to nije sporno. Apsolutno. Iz Banja Luke, rođen je tamo. Ja njega ovako nazivam dvostrukim Hrvatom. U prvom redu jer se on svjesno opredijelio za pripadnost hrvatskom narodu. Biološki, jel ako možemo i smijemo tako rezonirati, premda je to u današnjem svijetu stvarno već ono nadiđeno, ali biološki on nije bio hrvatskog podrijetla, jel? Njegov otac je bio iz Plzena, iz njemačkog korpusa, majka je bila iz Mađarske, iz židovske obitelji. Slično kao August Šenoa. Pa nešto, nije bio... da, nešto slično, evo. A on se potpuno osjećao Hrvatom. I gledajte, još jedan detalj zanimljiv. Njegov materin jezik, prvi jezik kojim je govorio, bio njemački. Međutim, svoj dnevnik je Blaženi Merz pisao na hrvatskom jeziku. Od svoje 17. godine, kad je počeo ga voditi, ali pa sve do kasnije. Kako to? Jednostavno, što je utjecalo na njegovo odabir? Pa dobro, odgoj, on išao u hrvatsku školu i to, jeli, ali ima na puno mjesta već kao mladić, on piše kako voli hrvatski narod, najmiliji, to mi je najmiliji narod i ostalo, jeli. Dakle, prvo, on se svjesno opredijelio za pripadnost hrvatskom narodu, imao i domovnicu, jeli, to imamo i sačuvan taj dokumenat. A drugo, koliko je on učinio za hrvatski narod? Jer vi imate, recimo, slučajeva gdje su se ljudi getoizirali, ako je on potiče sad iz jednog drugog, dakle, recimo, naroda. I na neki način svako ima svoje pravo opredjeljenja, jel'i? On ostaje tu. Međutim, Blaženi Merz se potpuno predao u službu i za korist odgoja hrvatske katoličke mladeže. I na tom području on jako puno učinio. Evo njegova misao. Hrvatski se narod odnjihao u krilu Svete crkve katoličke i on je dobio mnoštvo duhovnih i vremenitih dobara. Vrlo lijepa misao i ta svijest o važnosti katoličke crkve u Hrvata. Ima on jedan cijeli članak napisan Katolička crkva i hrvatski narod. I izvanredan lijepi članak. To je objavljeno sad u njegovim sabranim dijelima. Crkva je vrhunac i središte kulture i cijelog čovječanstva. Mnogima je možda to teško shvatiti. Da, što vi kažete? Čujte, kad vi gledate povijest katoličke crkve, onda ćete vidjeti što je sve crkva učinila osim evangelizacije, ali na koncu to ide zajedno, jeli, promicanje pravde, prosvjete. Ali kad gledate na području kulture, prosvjete, prve škole, prvi sveučilišta. Upravo Isusovci su prvo sveučilište za Hrvate osnovali, odnosno u Hrvatskoj. I tako na području karitativnom, socijalnom, što je sve crkva učinila. Odnosno, promicala je ideje evanđelja, a to su ideje pravednosti, ljubavi, bratstva i ostaloga. Samo što se to, ono što bi se reklo, prešučuje. Danas nije popularno o tome govoriti, nego o grijesima crkve. To tako. Nažalost. Ili imate jednostavno da se prešučuju neke stvari. Neki dan sam baš imao slučaj kako je bio Božić blagoslov, pa tako sam ja malo pomagao baš u župi Blaženog Ivana Merza u Zagrebu. I onda dođemo u kontakt sa ljudima raznim i tako. I sad došlo pitanje... baš ovo nešto slično što ste vi učinili, evo, to jest postavili crkva, utjecaj, što je crkva učinila na području prosvjete i ostalo. Onda ja pitam,
Ruđer Bošković, da li znate ko je Ruđer Bošković? Pa je veliki znanstvenik, tako dalje. A je li znate vi da je on bio svećenik, da je on bio Isovac najprije? Zar je moguće prvi da ne zna? Prvi put čuje, a ima toliko takvih slučajeva. Prvi, jer to je ostalo, veli, isto kao, evo, dopustite samo da spomenem ovo i to će biti isto jedna, može biti tema za vašu i vjerujem da će biti za vašu emisiju. Vladimir Nazor. Kad vi spomenete Vladimira Nazora, sadašnjoj našoj generaciji, prva asocijacija, partizanski pjesnik. Međutim, izlazi ovih dana knjiga u izdanju Glasa Koncila pod naslovom Ja vjerujem, gdje je najveći specijalista u poznavanju Nazora, dr. Nedeljko Mihanović, sakupio sve Nazorove religiozne pjesme. oko 150 pjesama, i gdje izlazi Nazor u sasvim drugačijem svjetlu nego što nam ga je komunistička propaganda godinama prikazivala kao njihovog i ovako. Dakle, mi smo narod pun predrasuda i pogrešnih informacija. Informacija, točno. To je veliki problem, baš nas treba rasvijetliti istina. O Nazoru, evo, to vam preporučam, napravite jednu emisiju. Mogu vam i ja tu pomoći, jer sam surađivao isto u ovoj emisiji. Evo, hoćemo, poznaćemo našu javnost sa Vladimirom Nazorom, ono što ne znamo o njemu, a trebamo znati. Itekako, da. Što je učinjeno, dakle, blaženi Ivan Merz je proglašen blaženim, preduvjet je za to bilo jedno čudo. O kojem se čudu radi? Jedno čudo, stvarno čudo. To je ozdravljenje jedne djevojke koja se bila razbolila teško od tuberkuloze pluća. U ono vrijeme 30. godina, tuberkuloza je harala, mislim, koje još nije bila pronađena terapija, uzročnik je bio znan, ali nije bilo lijeka niti načina liječenja. Djevojka se razbolila u svojoj 19. godini, to je bilo tamo 1925. i do 1930. je praktički pomalo umirala, pokušala se liječiti kod raznih doktora, ali bez uspjeha. I onda je čula da je u Zagrebu umro jedan sveti mladi profesor, da ljudi idu na njegov grob i mole se i bivaju uslišani. I sada je njoj došla ideja, dakle, blaženi Merz je umro 1928. A ovo se događa 1930. Dakle, već dvije godine nakon Merčeve smrti. I ona je počela moliti devetnicu u mjesecu srpnju te godine, 1930. 9. dana devetnice, inače i Sunja kod Siska bila rodom i tamo je živjela, 9. dana devetnice dolazi u Zagreb, ide na grob blaženom Mercu da se, evo, još moli. U pratnji prijateljice, nije mogla ići sama, ali će bila dosta slaba. Moli se na grobu, ostaje dugo vremena na grobu, onako, to je bila, kako je sama kasnije to opisala, jedina slamka spasa. I čudo se događa. Ona na grobu ozdravlja, ali sad ovo su detalji. Kad je završila molitva i sve to još, sve se odvijalo na Mirogoju, jer je blaženi Merz bio tada još na Mirogoju u obiteljskoj grobnici. I kad je završila molitva i kaže ona prijateljici, čuj, ja osjećam da sam ozdravila. A ova prijateljica, to je Marija Grgić bila, iz Zadra inače rodom, nju gledam, pa na njoj se niš ne vidi, ali kaže, ja osjećam, Vratila se kući, potpuno zdrava. Počela normalno jest, normalno raditi, što već davno nije mogla. Prsti koji su se ono već počeli sušiti od tuberkuloze, skrčili se ono, ispravili se. I Anica zdrava. A sad pazite, ovo je važno. Ne samo da je ona sad časovito ozdravila i poživjela koju godinu. Ona je poživjela nakon čudesnog ozdravljenja 57 godina. U punom zdravlju da nikada više doktoru nije išla ni trošila bilo kakve lijekove. To je, evo vidite, čudo. Ja sam ju poznavao osobno. Evo, u ovom postupku kanonizacije zanimljivo je da crkva traži jedno čudo. Evo, prvo za beatifikaciju. Ali to je zanimljivo. Što se zapravo time želi? Potaknuti ljude da mole, da se nekako proslavi Bog, da se pokaže na vjerodostojnost blaženika ili sveca, o čemu se radi? I sad se čeka još jedno čudo da bi... Da, sad moramo izmoliti još jedno čudo. Izmoliti, to je zanimljivo. Da. Evo, imamo ovdje, recimo,
19. To smo pripremili sada i za one koji žele moliti, ali preporučiti za blaženom Ivanu, imamo taj molitvenik, ali imamo ukupno do sada, od početka evo, od ovog čuda od Danice Ercegović, pa sve do danas, negdje oko 600 uslišanja. Dakle, nisu sve čudesa kao kod Danice što je bilo, ali razna uslišanja. To je vrlo zanimljivo vidjeti. Sve imamo objavljeno na internetu. Bog želi da molimo. Točno, da molimo, i na koncu to su naši posrednici, kod Boga zagovornici, s jedne strane, preko kojih evo Bog želi, ali preko toga i Bog potvrđuje da je takav način života koji su oni vodili njemu drag. Da je to bogotražitelj koji je našao Boga istinu. Da. Pa se možemo ravnati. I koji je nama ravnat prema njemu i slijediti ga. Vi vodite i kauzu za proglašenje blaženim Petra Barbarića. Tko je Petar Barbarić? Evo, vjerujem da mnogi i to ne znaju. Petar Barbarić je bio mladić, gimnazijalac, sjemeništarac u Travniku. I umro je u svojoj 23. godini života, 1897. godine. I odmah nakon njegove smrti, jer je već za života živio jednim vrlo svetim životom, počelo se pomišljati, odnosno uživao je glas svetog mladića i objavljena je biografija njegova koja je prevedena na nekoliko jezika odmah tih prvih godina nakon njegove smrti, i glas o njegove svetosti se po cijeloj Europi proširio, ne samo kod nas, zahvaljujući upravo travničkim isusovcima koji su vodili travničko sjemenište tadašnje. To su uglavnom bili austrijski isusovci, ali bilo i hrvatskih isto. I tako je taj evo mladi čovjek pred maturu se razbolio, evo isto od tuberkuloze, i kod njega je bio drugačiji slučaj, je umro. Ali je ostavio trag svetosti. Inače, moramo ovo naglasiti, on je rodom iz Šiljevišta kod Klobuka, dakle Hercegovac je po, recimo, porijeklu regionalnom, ali je u Travniku evo živio 8 godina u školi i tamo se razbolio i umro. Za njega je pokrenut postupak službeno tamo 1939. godine u Sarajevskoj nadbiskupiji, koji je već odavno završen, prenešen u Rim, i sad je u Rimu isto već potpuno pri kraju. Dakle, postoji čudo. Postoji čudo, i to nećete vjerovati, ovdje u Splitu se dogodilo. Dajte recite nam za to čudo. Baš sad na njemu radimo, na kompletiranju dokumenata i ostalo. Jedno dijete koje je rođeno, dakle, sa cerebralnom paralizom i atrofijom mozga, jeli, i nakon, kad se to sve ustanovilo i da nema njemu, ljudski govoreći, nikakvog spasa, niti lijeka, doktori rekli dajte ga majci ili roditeljima, dajte ga u azil, ono, da ga se riješi, nažalost, drugim riječima. Naravno, majka nije poslušala. Međutim, tu su evo tadašnji isusovci koji su bili, moramo spomenuti Patra Kukuljana, on je glavni pokretač ideje da se moli Petru Barbariću. I počeli su moliti i čudo se dogodilo u roku od jedno mjesec dana. Dijete najprije prohodalo i tako, i onda kasnije su iščezli ostali simptomi. Danas je to čovjek 35 godina ima. Bogu je sve moguće, možda se neki pitao, a zašto Bog sve ne ozdravi? Zašto baš neki? To su sretnici. To možete postaviti pitanje onima koji idu u Lourdes, znate, bolesnici. Toliki bolesnici idu i također i s nadom da bi ozdravili, međutim, svi se vraćaju zadovoljni. Shvate vrijednost i važnost, zašto je Bog to njima dopustio, prihvate to kao križ i kao stil života, i u ruke Božje evo žive svoj život. Jel? Najvažnije je spasiti ipak dušu. Točno, a da. Svi imamo potencijal za to spasenje, to je bitno. Vi ste isusovac, mi imamo te poznate naše isusovce, Ruđera Boškovića smo spomenuli, ali tu je i pater Alfirović ovdje iz Kaštel, Alfirović. Točno. Je iz Kaštel Sučurca. On je isto bio u kontaktu sa blaženim Ivanom Mercom. Točno, da, bio je njegov profesor. A tko je Ante Alfirović? Evo, ne znam, ljudi ni za njega pretpostavljaju. On je bio najprije svećenik biskupijski, a onda kasnije je ušao u družbu Isusovu već kao završeni svećenik, formirani. Međutim, on je bio veliki suradnik biskupa Mahnića i jako je puno surađivao u Hrvatskom katoličkom pokretu. Bio je ono u prvim godinama urednik Hrvatske straže koju je biskup Mahnić pokrenuo,
Kasnije bio je, kad je postao Isovac, bio je urednik života, što Isovci izdaju i danas. I bio je evo, angažiran također u odgoju katoličke mladeži. A za Blaženog Merca je zanimljivo to što je Blažen Ivan zajedno sa svojim kolegom su išli na privatni tečaj kršćanske filozofije kod Patra Alfirevića od 23. do 25. godine. To je bilo područje njegovo, filozofija? Filozofija, da, da, u prvom redu. Na tom području je doktorirao, ali možemo točno, kazati da je bio istaknuti komunikolog ili možda novinar na neki način. Pa, možemo li ga smatrati uzorom današnjim katoličkim novinarima? Pa sigurno da ima nešto kod njega, bez daljnjega, što može poslužiti poticajno. Više ga pod vidom filozofskim se uzima, da pa će naš jedan, sada dekan našeg filozofskog fakulteta, Pater Šestak, on o njemu predaje i studentima, i njegovi filozofski pogledi i tako, i on će sudjelovati isto na ovom simpoziju. I tako, tako da evo imate vi u Splitu vrlo zanimljivih ovako dakle, osoba. Imamo se čime ponositi kada točno. Su Isusovci njihovo djelovanje u Hrvatskoj u pitanju. Točno, možemo da. Biti ponosni. Vi ste Isusovac, zašto baš Isusovac? Ovo je godina posvećena redovništvu. Što mogu Isusovci danas dati Hrvatskoj? Nećemo biti samo u prošlosti. Pa sve ono što smo do sada davali, znate, samo malo sa većim angažmanom, recimo, sa ono što i papa želi, jeli, da budemo prepoznatljivi. Više u javnom kao, životu da vas da, da, kao zamijeti. Redovnici, kao Bogu posvećene osobe, a onda svako na svome području gdje djeluje, jeli, tamo treba biti ono malo prisutniji, malo... Treba li neki novi stil nastupanja, komunikacije s javnošću? Jel nam to treba? Moramo slijediti ono do čega ide, mislim, prema čemu se ravna suvremeno društvo i to prihvaćati. Na koncu Isovci su u tome bili pioniri tijekom stoljeća kad su sastavljali prve gramatike. Uzmite prva hrvatska gramatika, ne znam, znate, ko je napisao? Bartol Kašić, rođen u Pagu 1575. umro u Rimu 1650. On je prvu hrvatsku gramatiku napisao, preveo prvi prijevod cjelovite Biblije na hrvatski jezik, koji je tek sad objavljen, evo, kao raritet u Njemačkoj su objavili. Još ritual, recimo, dakle, obrednik rimski preveo na hrvatski. Tako da za hrvatsko jezikoslovlje on kao Isovac je jako zaslužan. To mu se sad priznaje konačno. Zna se reći ovako da je malo redovništvo u krizi. Je li zaista tako, evo, kad je riječ o Isusovcima u Hrvatskoj, se može govoriti o krizi ili nekom novom načinu redovništva? Pa ne bi rekao da je u krizi, znate. Evo, mi imamo ovdje novicijat u Splitu, imamo 5 novaka ove godine. Dakle, to je neki konstantan broj, otprilike. Da, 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 po prilici, jeli. Tako da, neki redovi možda su više zahvaćeni krizom, ali uzmite recimo Dominikanci, oni ove godine su najviše novaka dobili, preko 10, koliko sam čuo, jeli. I tako što je onaj jedan bum. Recimo, ne pamte kad su imali toliko... Čemu imaju... ljepote redovništva? Zašto vi niste biskupijski svećenik, nego baš redovni? Zato što je to tako dragi Bog odlučio. Znate, kad Bog šalje poziv, onda čovjek odmah razaznaje hoće li u biskupijske svećenike, hoće li u redovnike. To vas jednostavno osjećate, ja želim baš sad u ovaj red. I to je ljepota crkve. Pa da, bogatstvo, što ima različite crkve, da. I vjerojatno ste ponosni što je papa Isusovac. Pa čujte, jest onako iskreno rečeno, prvi puta u povijesti da je jedan papa Isusovac i tako. I vidi se u njegovom stilu kako da je on ipak redovnik. Jeli? Mislim i da želi malo mislite? Crku. Zašto se u stilu vidi da je redovnik? Redovnik je njegov stil života. Jednostavan, skroman, pristupačan ljudima, otvoren. On recimo ne stanuje, mislim tamo prima, to je radno mjesto gore. Apostolska palača, jeli? Ali on stanuje zajedno sa drugim svojim suradnicima u onoj Svetoj Marti, jeli? Pansionu Svete Marte. I zato su redovnici važni, da budu nekako pristupačni? Pa evo, i to je jedan pokazatelj u njegovom životu koji to baš primjenjuje onako na najvišem nivou, to jest sa pozicije gdje se nalazi, pa to ide, jeli? Evo, završavamo ovaj razgovor, pozvaćemo naše gledatelje da mole. Da se preporuče Blaženom Ivanu Mercu, Petru Barbariću, točno, da. Da mole za crkvu Hrvata, da krenemo
Kako ono? Da ja samo spomenem još bolju samo Hrvatsku. Ovo. Da spomenem, ovo je peti svezak sabranih dijela Blaženog Merca, to je izašao sad evo, prije Božića, prije toga već imamo 4 sveska objavljena, posebno je zanimljiv njegov dnevnik, i još su u planu 3 sveska. I sad, to će biti jedna mala biblioteka, od 8 svezaka, svaki svezak po jedno 500 stranica skoro. Nevjerojatno koliko je taj mladi čovjek u svome kratkom životu stvorio i ostavio. I koliko baštino. Može jedan čovjek? Točno, puno. Da. Svatko od nas može puno. S tom mišlju završavam razgovor. Hvala vam, Pater Nađ. Puno uspjeha dalje u radu, puno evanđelskog žara. I vama, poštovani gledatelji, hvala na pozornosti. Ostanite i dalje u našoj emisiji uz redovite rubrike Vrata vjere i radosna vijest. Doviđenja.